Prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9. Danas je petak, 5. septembar 2014. godine. Tema današnjih petkom u 9 je lijepo ponašanje. Kažu da je lijepo ponašanje, odnosno osobina lijepog ponašanja čovjeka koji kada čuje glas drugog čovjeka pred svojom kućom, obavezno ga uvede u kuću. Kada sretne drugog čovjeka, da je uvijek nasmijan. Lijep odgoj, lijepo ponašanje u ophođenju prema ljudima je svojstvo dobrih i iskrenih ljudi, a on rezultira međusobnom ljubavi, povjerenjem i uvažavanjem, dok loše ponašanje rezultira mržnjom, nepovjerenjem, neprijateljstvom, sukobima i neprijateljstvima. Postavlja se opravdano pitanje gdje smo to mi u našoj zajednici? Kako se ophodimo jedni prema drugima? Kako, da li ružno ili lijepo? Da li ružno ili lijepo pričamo jedni o drugima, a da nikakvih dokaza nema? U arapskom jeziku moral se kvalificira kao ahlak. Kažu da je to množina arapske riječi hulukun i etimološki znači moral, čud, narav, priroda, prirodne osobine, karakter, ponašanje, ophođenje, sve je to zapravo osobina koja krasi ovu riječ. Jedan veliki čovjek je rekao definiciju. Kaže da je moral skup osobina čovjeka pomoću kojih ostvaruje kontakte sa drugim ljudima, a one mogu biti pohvalne i pokuđene. U pohvalne osobine se ubrajaju praštanje, blagost, plemenitost, darežljivost, strpljivost, izdržljivost prilikom iskušenja, samilost, ljubaznost, pomoć onima kojima je pomoć potrebna i slične. A u pokuđene osobine se ubrajaju njihove suprotnosti. Prepoznajemo li neke od navedenih osobina na sebi? Jer drugi to definišu kao to je vedrina, nasmijanost i činjenje dobra i suzdržavanje od uznemiravanja i činjenja zla i neugodnosti drugima. Da li smo mi takvi? Lijepo ponašanje, dragi prijatelji, sastavni dio naše vjere i ono ima posebno mjesto u našem vjerovanju. A jedna od zadaća vjere je izgradnja moralne ličnosti, koja će biti oličenje čistoće i samim time svaki čovjek će biti koristan član društva, države, zajednice uopće. Da li smo mi to što trebamo biti? Da li prepoznajemo neki od ovih osobina na sebi? Ili smo suprotnost onoga što trebamo biti? Zašto je to tako? Postavlja se opravdano pitanje. Ima nekoliko odgovora. Ljudi čine zlo jednim drugima. Zavidni su, neiskreni, neljubazni. Ljudi mnogo lažu, vrijeđaju jedne druge, ne poštuju čovjeka, ne poštuju njegove svetinje, među koje se ubraja moral, čast, porodica, imovina, država, vjera i tako dalje. Tada dolazi do nesporazuma, do konflikta, do sukoba. Posljedice mogu biti katastrofalne. A kaže jedan veliki čovjek, najpotpuniji među vama su oni koji su najboljeg odgoja, najboljeg ponašanja, a najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Vidite da žena ima jedno posebno mjesto u društvu. Rekao mi jedan djed, kaže, ovo djeco moja, postupajte lijepo prema ljudima, tako da kada budete odsutni, čeznu da vas ponovo sretnu i obraduju se. A kada umrete, da plaču za vama. Prepoznajmo u ovoj definiciji ovog djeda lijepo ponašanje. A ako ste izabrani da predstavljate narod, ovo posebno podvlačim za političare, budite lijepog ponašanja. Jer ako ste kao takvi i činite vlast, ljudi će vas voljeti i podržavati. Ako ste srednjeg staleža, tako ćete se uzdići na više stepene. A ako ste siromašni, postaćete neovisni od ljudi, a
neovisnost je sloboda. A sloboda je za što se gine. Molim Boga da nas sačuva nemoralnih i neodgojenih ljudi svih nivoa i kalibara. Naročito da nas sačuva nemoralnih i neodgojenih ljudi koji predstavljaju narod. A sada je prilika da biramo odgojene i moralne ljude. Oni koji će imati osjećaja prema svakom najobičnijem čovjeku. Zato mijenjajmo se u odnosu spram drugih ljudi, jer ćemo na taj način mijenjati cijelo društvo, Bosnu i Hercegovinu u cjelini. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.